Pa ovo je po meni jedan od onih lijepih dana za Dinamo kao klub i za našu obitelj i za naše navijače, jer smo evo posljednji dan prelaznog roka obavili dva vrlo značajna posla za naš klub. Oni su se evo finiširali do prije pola sata jer su dečki jutro proveli na liječničkim pregledima i prije pola sata smo u prostorima kluba potpisali i službeno ugovore. Radi se o dva igrača koje mi jako dugo pratimo i koje smo jako, jako željeli i naporno došli do njih, iako to možda neki neće tako misliti da je to bilo lako, zato što je Šopšić jedan od najboljih igrača u hrvatskom nogometu i to već niz godina. Radi se o igraču koji je tako mlad jer ima samo 25 godina, a već je nakupio 200 službenih prvoligaških utakmica. I mislim da smo u njemu dobili jedan vrlo važan igrača za budućnost Dinama kako mi želimo. Što se tiče Dominika Livakovića, on je za nas apsolutno najbolji hrvatski golman od svih golmana u hrvatskoj ligi, govorimo o Hrvatima. On ne treba govoriti da je time i najperspektivniji jer ima samo 20 godina, standardni je član mlade reprezentacije i na njemu kao talentiranom golmanu i golmanu budućnosti hrvatskog nogometa i mi gradimo budućnost. I iako ovdje govorimo prvenstveno njima dvojici, a dobro, možemo poslije se osvrnuti na to, mi ćemo Dominika ustupiti Zagrebu u sljedećoj, odnosno u ovoj tekućoj sezoni, ne bi li pomogao Zagrebu da zadrži svoj status a onda ćemo vidjeti kad je najpovoljniji trenutak da Dominika povučemo formalno u Dinamo, iako je potpisom ugovora Dinamov igrač. On je potpisao na 6 godina i onda kad dođe taj dan da se vrati u Dinamo, neka se bori sa Eduardom, sa Ježinom, sa Mikulićem, sa Zelenikom, sa Malim Šemperom. Znači, ne čeka ga med i mlijeko, ali njegov talent i karakter i osobnost potvrđuju da je zasluženo došao u Dinamo. Još jedan put zahvaljujem se i Šošiću i Dominiku što su se odlučili da uđu u projekt Dinamo i očekujem da će oni jako zlatnim slovima pisati budućnost naših kluba. Hvala. Hvala puno, Damire, od tebe jedan puno me riječ. Evo, drago mi što sam došao u Dinamo. Dinamo je najveći klub na ovim prostorima i ruču se raditi da pravdam što smo ljudi doveli na svakom terenu ću raditi, da ljudi vide da mogu i tu sam došao da se izborim za sljedeće da igram. Nadam se ću pravdati ovaj poziv, sam došao u Dinamo. Hvala ti puno, Hvala, sam ponosan. Sam tu došao, veliki klub, najveći hrvatski klub, klub koji je Ligu prvaka. Hvala Zagrebu na ove 3 godine i sljedeću sezonu ću se napraviti da ne bude ovako kako su na poziciji na ljestvici. Siguran sam da Zagreb na dobrom putu koji to sve. Hvala puno svima. Izvolite s pitanjima sada. Evo da će to velike konkurencije u veznom redu, ti se ti vidiš centralni vezni polušpica u njih nekakvu četku vezi. Pa mislim da mogu igrati ovog centralnog veznog, a mogu i polušpicu te dvije pozicije. Ja nisam trener, i niste mene pitali, ali sigurno, drago mi je da ste vi postavili to pitanje i jako je važno o tome komunicirati, ali šteta je da Zoran nije danas tu jer je van Zagreba, inače da on tu ne bi bio ja tu. Morate shvatiti da je Šošić daleko najbolji hrvatski vezni igrač i to već nekoliko godina. I naravno znate i situaciju da na njegovim pozicijama igraju najtalentiraniji i Dinamovi hrvatski igrači, što su Čorić, Rok, pa je tu još i Antolić, tu je povređeni Pavićić i drugi igrači. Međutim, mi ne gradimo Dinamo za utakmicu koju ćemo igrati za 14 dana, nego gradimo Dinamo za,
za odmah i Dinamo za budućnost. U svim varijantama i odmah i za budućnost ima mjesta i za Šovšića i za sve igrače. I ovaj, ne bi trebalo tu postavljati upitnike jer ako ste primijetili, mi upravo svoju budućnost zasnivamo na jednom velikom fondu odličnih igrača, da kažem, dupliciranih na svim pozicijama, a onda kroz mladu momčad, B momčad i juniore, ja bih rekao da ih tripliciramo ili ne znam kako je termin bio, za četiri puta kvantificiramo. E, prema tome, ovaj Šova je vrlo važan kotač i on, molim vas da ga tretirate, mi ćemo to njega sigurno tretirati kao klub, kao igrača od kojeg očekujemo veliki, veliki doprinos u rezultatima našeg kluba. Evo može pitanje za gospodina Zdravka, rekli ste sami Dominik je kupovina za budućnost, što su za sadašnjost, a je Dinamo ostao bez Joze Šimunovića, piše se da je sve gotovo, da je Celtic, da je novi igrač Celtica, piše Sky Sports za 7 miliona eura. Pa on je, koliko ja znam, sada u Glasgowu na liječničkim pregledima. Mi smo ugovor potpisali, znači može se reći da je sa naše strane sve dovršeno, s tim da naravno ostaje uvijek taj formalni sada liječnički pregled, znači više nije formalno usklađivanje detalja jer je ugovor i potpisan između klubova u transferu, ali da bi on bio važeći i Jozo treba proći liječnički pregled i onda će to biti važeći. Možete na nešto reći o detaljima transfera? Pa mi nikad nismo govorili o detaljima, jer čak kad smo i govorili o detaljima, većinu medija to nikad nije interesiralo, jer mi uvijek kad smo govorili transparentno i direktno, evo jedan slučaj kad ste pisali o Mateu Kovačiću, Mateo Kovačić je donio Dinamu 13 miliona eura, ne 11, nego 13, a mogli smo doći do 15, ali je 13 došlo, ali ne znam zašto novine oporne hoće da je Mateo došao za 11. Isto tako mogu vam reći da je Mateo ugovor sa, iako to nije uopće pitanje za mene i tako dalje, fiksni 35 miliona eura sa Realom, ali se silno u Hrvatskoj mnogi od medija trude da to prikažu da je manje, da nije to toliko. A ja znam da je to toliko jer imam taj ugovor, posjeduje jer se nešto iz tog ugovora i pita i Dinama i tako dalje. Prema tome, ne volimo govoriti o detaljima, možemo samo reći, ne možemo niti reći jer neko smatra odštetom ono samo što je fiksno, a mi to gledamo kao jedan višeslojni posao jer je u poslu su uključena fiksna cijena, uključeni su bonusi i uključeni su ozbiljni postoci u budućem transferu i to je ono što nas je možda osim novaca konkretno koji je za Celtic najrekordniji u povijesti Celtica, za nas nije, za nas nije, ali za Celtic je sigurno najrekordniji u povijesti. Za nas je jako bila izazovna ta mogućnost da će Dinamo u jednom jako velikom postotku sudjelovati u budućem transferu, jer mi vjerujemo u Jozu Šimunovića i mi vjerujemo u Celtic. I za nas je nemoguće da Jozo Šimunović u jednom trenutku ne završi za enormnu količinu novca u Engleskoj, jer tamo je engleska granica na 20 milja i svi Celticovi igrači završavaju kad tad u premiershipu, a Joza će završiti prije nego što mi mislimo i naravno mi smo radili posao i za odmah, a još i za perspektivu, a i dogovorili smo sa Celticom jednu tijesnu suradnju, jer je došao osobno njihov ovdje predsjednik kluba kad smo ga prvi put odbili, predsjednik koji je činio čuda kroz vikend da mi ipak pristanemo na tu ponudu i dogovorili smo da će njihovi treneri doći u Zagreb i boraviti u Zagrebu u našoj akademiji i educirati se. Njihova momčad će doći na trofej Mladena Ramljak. Jednostavno Celtic želi sa Dinamom jako stratešku suradnju. I nije pretencizno ako vam kažem da su nam doslovno njihov predsjednik kluba koji je rekao, a 15 godina je već predsjednik kluba, vrlo je otisan u europskim forumima, mi želimo učiti u Dinamo, mi želimo kopirati ovaj Dinamo. Tako da je puno elemenata koje su sudjelovale, odnosno odlučivale da do transfera Joze Šimunovića u Celtic dođe. I naravno da smo, kad smo bili zadovoljni sa svime, da smo odlučili se učiti taj posao.
Da li time kraj onog sa završen ili se nas još možda bolje? 100%. 100%. Mi smo znali da će, odnosno očekivali smo, jer smo juče imali zadnji razgovor sa Zagrebom oko Livakovića, s rukovodstvom Zagreba, za Šopšićem smo, jer su i jedan i drugi imali i drugih ponuda, sa Šopšićem smo se definitivno dogovorili u subotu, ali evo formalno u stvari danas kad smo obavili liječnički pregled i kad smo potpisali ovaj ugovor. Kriče odlazak, isto je gotovo? Isto odlazak, gotovo. Mislim da je u tijeku, da je izvjesno da će Ante Rukavina završiti u danskom Viborgu. Papiri su negdje ili su završeni ili su u toku rješavanja, znači to je unutar 24 sata da će se desiti to da će Ante nastaviti karijeru u Viborgu. Vidjeli ste još Radonjić nije otišao za 200.000 pozajmice, nego 300.000 eura pozajmice i sa mogućnošću otkupa transfera od strane Makabija, koji je onda milijonski transfer. Kako gledate sad, malo kad se bliže ova Liga prvaka, na tu skupinu, na raspored utakmica i očekivanja? Pa, gledajte, ja mislim da sam ja pojedinačno sa vašim kolegama kad sam rekao da ako budemo shvatili to kao priliku za učenje i ako budemo shvatili da smo privilegirani kao klub, kao grad, kao navijači Dinama, kao građani Hrvatske da igramo sa takvim mega momčarima, onda ne može ništa drugo biti nego veselje. I sve ću učiniti da spriječim zajedno sa svojim suradnicima one situacije koje su se dešavale proteklih godina, a koji neke vaši kolege i ne bih rekao u zloj namjeri, nego jednostavno u brizi. Jer ne treba shvatiti da je negdje zlo namjera. Ima zlo namjera, ali ima i brige, gdje recimo danas kad čitam tekst od gospodina Ničete, onda ne vidim nikakvu zlo namjernost, vidim brigu. Jer, međutim, kod mnogih i drugih vidim zlo namjernost. Nećemo dozvoliti da bez obzira što se dešavalo u ovim utakmicama, da nas spriječi u onom obećanju i misiji, ne u obećanju jer obećanja se mogu i izvršiti, ali misije se ne mogu izvršiti, nego se moraju izvršiti. Znači, naša misija je 8 puta igrati Ligu prvaka najmanje od 10 sljedećih godina. Prema tome, na toj misiji, na tom putu nas niko neće zaustaviti i to je odgovor. Što očekujemo od ove Lige prvaka? Očekujemo da učimo, da se radujemo, da napravimo veselje, jer govoriti o tome, ja sam bio prije, ne znam, možete izvaditi datum, kad je igrao Bayern sa Šahtjerom u Minhenu, to je bilo prije jedno 3 mjeseca, kad se sjednite u utakmice, ledi mi se krv u žilama. Jer ne znam koliko 7-8 komada je dobio Šahtjer, trebalo je biti 15 komada. A Šahtjer je mega momčad, znači momčad koja je stalo u završnicama, ne u skupinama, nego u završnicama Lige prvaka. I stvarno, ako si svi skupa ne damo šansu, ako nas vi ne podržite, ako nas navijači ne podržu, onda nema ovo sve smisla, razumijete, jer to je doista nije sad pila naopako. Znate, možem piti spin i ovakav i PR ovakav i PR onakav, ali doista moramo se ljudi raditi, pa moramo, nije to do sada, ako kažemo da smo mi klub koji odigrao najviše službenih međunarodnih utakmica u posljednjih 10 godina u Europi. Pa zar to nije za radost? To je jednostavno statistika, to nije lijepa Mamićeva retorika ili ne retorika, jednostavno to se dogodilo. Znači, finalist Lige prvaka igra 13. utakmicu u finalu, a Dinamo svake godine minimalno igra 12 utakmica međunarodnih. 120 utakmica smo mi odigrali u 10 godina. Prema tome to je impozantno. I impozantno je da će u Zagreb, u Hrvatsku doći takve tri mega ekipe i ne slažem se isto tako guranjem da je naša utakmica istina utakmica s Olimpijakosom, da je imperativ proći u proljeće Europe, ako je taj Olimpijakos prošle godine pobjedio Atletico Madrid, pobjedio Juventus i ne znam koju treću ekipu. Molim? Malo mi mislim.
Ma, ali su znali pobijediti i Man United u posljednjih godina i tako dalje. Jedna mega ekipa koja užasno puno ulaže, koja ima iskustva. Znači, sve što mi ostvarimo, a samim sudjelovanjem, mi smo ostvarili sve. Sve drugo bi bilo bonuse. I nemojmo stavljati pred ovu mladu ekipu nikakav teret, jer ako u toj ekipi u prvoj postavi igra Ante Čorica 18 godina, ako u toj ekipi igra Pjaca sa 20, ako u toj ekipi igra Hođić sa 20, ako u toj igra Hajnike sa 21, ako je igrao Jozo Šimunović sa 21, ako je igrao Benković sa 18, pa dajmo se saberemo malo. Je li ima takav sličan primjer u Europi ili u svijetu na toj razini Lige prvaka? Pre tome ne tražimo nikakve alibije, budite sigurni da uz vašu pomoć i uz publiku ćemo poginuti, kao što je najavio trener Zoran, i u to ne trebate sumnjati, ali ćemo lakše doći do nekakvih iznenađenja ako svi budemo zajedno. Ako budemo se iživljavali jedni na drugima i otišli u negativnu klimu, onda ćemo teže ostvariti ovo što je Dinamo napravio protiv Skenderbeva, odnosno što se dogodilo u zadnjoj utakmici na Maksimiru između terena i tribine, gdje je bila kemija takva kakvu sam ja vidio možda dva puta. Ja sam to vidio možda protiv Partizana sigurno i drugi put mislim protiv Celtika ovdje u Zagrebu, i ovo bi bila treća utakmica po jednoj kemiji, pod atmosferi koju sam ja vidio od tijeli Hrvatske države. Nešto se čudesno desilo, da navijači, kad smo mi primili gol, oni su nas dizali. Kad smo ostali bez isključenog igrača, oni su nas dizali. Navijači su jako bili konkretan, ne bih rekao 12 igrač, nego konkretan igrač, više od 12 igrača na ovoj utakmici. I toliko malo razumije sport koji igrao, bavio se sportom, to je smisao. Kad igrač osjeti da je navijač uz njega, on dobije jednu još snagu nadnaravnu, ja bih rekao. Ne, tako da očekujemo i u ovim utakmicama da bude tako. Jeste u ulaznicama razgovarali? Jesmo razgovarali. I u petak će biti vjerojatno press konferencija ovdje gdje ćemo informirati javnost. Ima razloga zašto je to tek u petak, jer su oni tehničke prirode i mora se sve kvalitetno pripremiti da bi mogli izaći pred javnost. Vi znate da je naša politika bila prema navijačima više nego benevolentna. Navijači su mogli gledati i kvalifikacije Lige prvaka za 10, 20 i 30 kuna. Nismo mijenjali, niti u play-offu. Navijači su mogli kupiti godišnje karte od 200 do 500 kuna za zapadnu tribinu, od 200 za sjevernu tribinu. I to sve do poluvremena utakmice sa Skenderbeom. To je bilo davno najavljeno i iskomunicirano. Tako da, evo, nadamo se da ćemo i sa ovim mjerama, vjerojatno će biti i mogućnost paketa i pojedinačna, ali će se prvo ići gotovo sigurno sa paketima, a onda tek ako ostane će se ići mogućnost pojedinačna. Bit će takav raspon da je dostupno, ali baš svakome navijaču, naravno ne možemo dati to po 10, 20, 30 kuna, ali bit će sigurno mogućnost za svakog navijača i bit će povoljnije nego što to imaju drugi fanovi u Europi, kad je ta razina protivnika i ta razina takmičenja. Može pitanje za Šokšića. Koliko je tebi imalo sam utjecaj na ovaj transfer mogućnost za Zagreb protiv jednog Bayerna, Arsenala, nikako sam? Sigurno mi je velika čast što sam došao tu, a normalno mi je upuđen sam i sve. Prušio se da pokušam što više igrati, pogotovo protiv Bayerna, jako se da se nalazi u priliku to. Prušio se maksimalno raditi. Mami, za tebe jedno pitanje, da ću ti sam. Da se baviš ove konkurencije jake od jednog igratara, koji su svi malo brzi? Ne bojim se, sigurno. Neću sve napraviti da se vratim na Dinamo iz Zagreba, kao pobjednik, naravno. Tamo mi su već napredati, budem prvi godin Dinamo, sigurno. Da igram drugi. Pa možda samo koliko vjerujemo njega, znači da smo se jako borili za njega i da je ovo možda prvi put da je ovako ozbiljan transfer jednog hrvatskog golmana u Hrvatskoj napravio. Znači, pored svih ovih naših
ozbiljnih golmana koji su u našem sustavu, koje sam nabrajao od Zelenike koji je na poslu u Lokomotivi, koji je bio na svjetskom prvenstvu, od Mikulića koji najmanje znate, vjerujte, radi se o ozbiljnom golmanu, o Ježini neću ni govoriti jer je tu, jel? Prema tome, Mali Šemper je sigurno jedan od top 5 golmana svijeta u nekakve 2-3 generacije, on ima sad 17 godina, ko ne zna, ide sad na svjetsko prvenstvo u Čile, tako da čeka ga velika konkurencija, ali i veliko priznanje. Ovo je možda, ne možda, ovo je najveći transfer u povijesti Hrvatske kad su u pitanju u golmanu. Možete nam otkriti kojim iznosima riješiti? Radi se o 500.000 eura plus PDV, s obzirom da je to tuzemni transfer, znači nas to dođe 625.000 eura. A Šomšić? Šomšić, ne znam. Od prilike? Ne znam stvarno, evo, nisam radio na tom poslu, tako da ne bih htio da nešto da zbunim. Na ovom sam ja radio, a ovaj radio direktor Svetina, pa onda njega pitate, stvarno ovaj. Dalje s pitanjima? Ako to možda... Sad bi dobili veće opterećenje Dinama. Tu što se gledali neki fantasy glup, onda kažu povoljuju da bi Dinama... Nije ništa, to će biti. Bolo mi uvijek je protiv Dinama, to je dobro da je uvijek bilo da nije ništa to ne znam. Da, kogu se reći? Mogu bi malo pomijeniti to. Kogu se reći Dinama posebno hvala, bilo ono maksimum 1-1. Bilo je tamo kad ste dobili 1-0, 2-12. A tu, u osnovnom pancu, zato sam primio gol u svoj put.